expand the country. Shoot every bingo, bango, bongo, bish, bash, bosh. Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u prvu epizodu talk showa Iza ekrana. Danas smo ovdje sa gostom Šimunom Marićem i on je današnji gost. Tema nam je Counter-Strike, kako je igrica ostala nepromijenjena kroz zadnjih 20 godina i više i na kakav način danas igrica profitira i funkcionira. Šimun naš je ekspert oko te igrice s obzirom da ima preko 1000 sati na igrici. Predstavi se. Ja sam Šimun, idem u grafičku školu, imam preko 1000 sati u Counteru. Moglo bi se reći kao da sam, ajmo reći, iznad prosječan igrač Countera, ali ajmo reći kao da sam dobar. Šimune, reci ti meni prije koliko godina otprilike si ti krenuo igrat? Onako, godinu i pol možda, tako negdje. Jesi mogao primijetiti neke značajne promjene unutar te godine i pol što si igrao? Kao skill-based ili... Generalno oko igrice, kako se igra i o igračima? Dosta se promijenilo. Od kao, ajmo reći, skill, dok su ljudi, kad je izašlo još Counter-Strike 2, oko tako negdje, ljudi su tad još morali priviknuti nove mehanike, nova oružja i tako to sve, što su dodali novo u Counter-Strike-u. Onda, ja bih rekao, dosta je bilo tih nekih updata kojima se ljudi nije svidjelo. Naprimjer, kao dodali su premijer, dodali su neke nove skinove, caseove. To nije toliko bitno kao za reći gameplay, ali dosta su spomenuli, na primjer, mehanike nekih stvari, ali kao, s obzirom na to, dosta se promijenilo. Hoćeš li reći nama da li je promjena bila bolja u odnosu na prošlo izdanje Counter-Strike-a, Global Offensive-a, ili misliš da je stagniralo ili da je ošlo gore? Koje su neke onak najznačajnije? Rekao bi kao igrica sama po sebi je dosta znatno bolja, po mojem mišljenju, ali kao, ajmo reći, na primjer, po meni najgora stvar što ne znam zašto nisu dalje popravili, je anti-cheat. Svaki drugi game, na primjer kada igram, samo cheateri. Neko upalite game, počne igra i samo vidite neko leti u zraku po mapi. Što nema smisla igrat. Zato su morali napraviti Faceit. To je, ajmo reći, napravila skroz treća partija, neki ljudi. Skroz nevezan. Skroz nevezan, nepovezano. Morali su napraviti novi anti-cheat kako bi ljudi mogli igrati igricu. Naprimjer, ja ponekad tu i tamo igram Faceit, a zato što dosta rankova kojih ja želim kao osvajati i dobiti bolje, su obično, kao ajmo reći, u Counter-Strike-u, a ne na Faceitu. Jer Faceit je, ajmo reći, kao samo program koji vas stavi s ljudima sa anti-cheatom i onda vas baci u server koji je u Counter-Strike-u. Znači, u stvari koristiš Faceit kao medij preko kojeg se povezuješ na server. Zanimljivo. Možeš li nam navesti još neke promjene? Da li je neka veća razlika što se tiče samih igrača na Faceitu sa razlikom na običnom Counter-Strike-u? Je, dosta velika razlika. Kao na Faceit ljudi više davaju info, više bolje komuniciraju. Ne znači da to uvijek, naravno, ali kao bolja komunikacija, bolja igra i ponekad zna zapravo i server bolje raditi nego na običan Counter-Strike server. Dobro, ovaj problem sa Faceitom i sa anti-cheatom je najveći problem po mom znanju u CS2. To je najveći problem. Nije toliki bio problem za vrijeme još CSGO-a ili još prije za vrijeme CS Source-a. Mislim, bilo je tad cheatera i ostalih stvari, bugova i to, ali sad je znatno veće sa cheaterima problem. Znaš li neki bug, neki događaj koji je slomio igricu da je dan danas poznat još od prije koji su danas riješili, na primjer? Prije, mislim kao to nije bio bug, ali je bio dosta veliki game changer, ajmo reći kao stekanje ljudi. To znači kada neki igrač čučne, na primjer, neki se igrač može popest na njega i onda kao se steka jedan na drugog. To nije prije bilo ograničenje, nego je moglo doći onako i do cijelog tima da se kao steka jedan na drugi, što bi moglo dati na nekim, na primjer, mid poziciji. Neko hoće sa AWP-em kao snajpati mid, ne može, zato što igrači su preko zida uspjeli se stekati jedan na drugog, svih 5 igrača, kako bi imali veću, kao reći, poziciju, bolju poziciju i veću moć kao nad midom. Što to dosta prije značilo i sad su uglavnom promijenili skroz da mogu samo jedna osoba stati na drugu. Tako da to može biti dosta dobro
i dosta je balance sada, kao u ravnoteži. Znači, to je jedna od onih stvari koji su pogodili sa nastavkom sa CSGO-a na CSGO. To su dosta pogodili. Dobro. Imaš li nekakvih loših osjećaja oko toga što su maknuli grafit ovih profesionalnih igrača sa mapa, novom update-u? Iskreno da. Zato što onako, to je bilo, ajmo reći, jedan dio povijesti Counter-Strike-a kroz igricu. I to je onako lijepo ponekad pogledati kada se desi taj neki moment, na primjer na Miražu, kada je bilo na B-sajtu, ako se ne varam. Da. Bilo je na onaj scout moment kada je... Ko je to pro bio? Ne mogu se sjetiti. Olofmeister, mislim. Ja, da. Uspio je pogoditi 4 ljudi od svih 5 sa no-scope-om MVP u zraku. To je onako... To treba nešto imati, što se ne događa često. To se jako rijetko događa. Znači, šanse su male, treba dosta skilla za to i jednostavno jednih od ajmo reći, značajnijih momenata u Counter-Strike povijesti. Kad smo već došli kod pro scene, koji je neki tvoj omiljeni tim koji najviše podržavaš, zašto? Pa tim baš i nemam neki kao koji volim gledat. Inače ne pratim toliko pro scenu, ali najdraži igrač mislim sad više ne igra Counter-Strike. Ajmo reći u penziju otišao, ali sada je Deko. On mi niko onak prepoznaje se kao ima jednu stranu kose bijelu, drugu crnu i jednih od kao najdražih projeva, to je meni Deko. Meni je osobno Niko, samo zato što je Bosanac. Dobro. Igrica još uključuje jako veliki skins market na kojem se okreću ogromne količine novaca. Imaš li neke osjećaje oko toga ili... A to mislim kao... To uopće ne utječe na igricu toliko kao sa skill base-om. To je reći samo onako kao eto to. Ali sa strane nešto. Sa strane. Ali to sad dosta ljudi radi akauntove i kao kupe jedna stvar koja se zove premijer. S tim imate mogućnost da dobivate kao rankove igrice, da igrate competitive, da dobivate rankove, dobivate kao taj zvani weekly drop i dobite chest. I jedan dodatan skin koji vredi možda po par centi, to nije toliko bitno. Taj chest, da vi želite otvoriti, morate još dodatno platiti, to ne možete izbjeći, morate platiti otprilike 2 eura, 2,50, da biste vi mogli otvoriti tu kutiju, da dobite nešto dobro što se rijetko kad dešava. Ja sam jedanput dobio, ajmo reći nešto dobro, dobio sam skin od 200 eura, tako negdje. Bogati. Ali kao, to se ne isplati raditi. Ako već želite kupiti neki skin, onda ga jednostavno sam kupite, nemojte se kladiti, jer to je tehnički klađenje. Vjerujem da jako puno ljudi ne zna ovo, pa bih htio da, ako možeš objasniti, zašto skinovi u Counter-Strike mogu dostići toliku cijenu? Sad si spomenuo da si dobio skin od onak 200 eura. Na koju foru on sadržava tu cijenu i uopće? Ovako, to se gleda po marketu i kakvi dolaze update-i i kakvi skinovi. Naprimjer, nedavno je bio jedan market crash. Postoji jedna stvar u Counter-Strike koja se zove trade up. Znači, na primjer, ti skinovi imaju kao vam reći rarity, common, kako ide ono, common... Imaju onak sivu, svjetlo plavu, plava, ljubičasta, roza, crvena. I na tom trade up, kao vam reći, mogućnosti, mogli ste staviti 10 skinova neke vrijednosti i dobiti jedan skin za uzvrat za jednu više vrijednost. I postoje Mythic, i onda crveni skinovi. Da, crveni najveći. I onda zadnji kao su ključe kao noževi koji su neki od najvrijednijih stvari kao koje možete dobiti. Dosežu, koliko ja znam, astronomske velike cijene. Onak, minimalni nož koji trenutno možete kupiti sigurno doći do 1000-1500 eura. Za neki, ajmo reći, kao tako basic. Kvalitetan. Da, kao još, da, skinovi, to zaboravim spomenuti, imaju kao, ajmo reći, kvalitetu. To dosta kompliciraju s tim. Zato što onda neki skin koji, ajmo reći, ima veću kvalitetu, prodat će se za više novca nego što ima neku manju kvalitetu. Naprimjer, postoji well worn, field tested, minimal wear, factory new. To je tako nepotrebno po meni, ali kao to dodaje tu kao, ajmo reći, rijetkost i vrijednost tim noževima i skinovima. Ali uglavnom, na tom trade-up kontraktu dodali su da možete dodati 5 Mythic skinova za jedan nož. To ne znam zašto i otkud su to morali dodat, ali to je u potpunosti krešalo market. Ljudi su izgubili toliko novca zbog toga. Znači imali ste, na primjer, 2 noža vrijednosti onak do 10.000 eura, na primjer. I idući dan probudite se, noži vam vrede 2000 eura.
Zato što ljudi su počeli kupovati te Mythic skinove i samo trade upat da dobe taj jedan nož i onda ga opet prodat. Znači neki ljudi su zaradili novce, ali većina je puno izgubila. Znači doslovno noževi su otišli prema dolje na cijeni za onako od 2000 eura, na primjer, do onak 500 eura, jedva 500 eura. A skinovi koji su Mythic došli onako po 2 eura možda, najloši, sad onak sigurno koštaju 100-200 eura. I zato, to mi se uopće ne sviđa kod Counter Strike-a, jer dosta ljudi samo onako zna igricu zbog skinova. Smatraju te skinove kao investiciju. Da, više zato nego onako kao... po meni ljudi troše novce. Mislim, ja isto ponekad znam otvoriti case, ono kad mi ostane nešto novca, onak čisto je to tako, ali kao uopće ne preporučujem. Zato što samo ćete se onak početi trošiti sve više i više. Tako, evo imam frenda, početi igrati prije 4 tjedna, otvori jedan case i sad, evo, danas ih otvorio 5 možda. I samo onak, i to dođe onako s 10 eura, 15, koje mislim kao, nije to nešto strašno puno, ali kao nepotrebno. Još pogotovo kad otvara te case-ove, troši novce za bez veze. Uglavnom, ako želite kupiti skin, kupite skin zato što ga želite imati i igrati s njim, a ne gledajte ga kao investiciju. I ako hoćete kupiti skin, gledajte ne Steam Market, mislim možete tamo ako hoćete kupiti nešto jeftino, a rađe gledajte third party stranice. Jer tamo možete prodavati skinove za veće cijene, a možete ih i naći za niže cijene. Tako da vam se isplati. Bolje tako. I jedna stvar, ako hoćete prodati nešto na Steam Marketu, znači nećete dobiti novac na karticu, kao za vašu novac, nećete dobiti kao Steam kredit. Ako plaćate preko third party stranice, možete dobiti kao novac za sebe, kako bismo rekli. Uglavnom, ako potrošite na platformi novce, ti novci ostaju na toj platformi. Da. Sad još nešto što sam čitao oko ovog update-a, vidio sam članak gdje je navodno 15 ljudi u Kini upravo zbog tog update-a sa noževima i crvenim skinovima sebi oduzelo život. Imaš nekakav komentar na to? Čisto zlo. I ispalo je kao da činjenica izašla na vidjelo sa Steamove strane da su Steamovi ovi radnici 2 dana prije nego što su izbacili update kupili do 1000 ili čak preko 1000 tih crvenih skinova koji su poslije update-a strašno porasli u vrijednosti. Što spada pod insider trading i je ilegalno. Da. Stvari mogu završiti u zatvoru zbog toga. To je dosta nepravde i to ne znam zašto su to uopće morali napraviti. Možda čisto radi toga su dodali taj update. Da. Uglavnom ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Vidimo se opet neki drugi put. Doviđenja. Bingo, bango, bongo, bish, bash,